tvoj sin. Malo sam došao k sebi i vikao natrag. To nije moj sin. To nije moj sin. Zar nemaš sina koji se zove Aksel? Da imam, rekao sam. Pogledao sam pažljivije muškarca koji je stajao malo dalje, nesposoban da mirno stoji. Imao je brkove, okruglo lice i curio je u mene. Muškarac nije nalikovao Aelu. Ubrzo nakon toga vidio sam kako ga policajci odvode do auta, a policijski auto se zatim odvezao. I ja sam odlučio napustiti mjesto. Nazvao sam prijatelja s kojim sam nekad često se vozio. Obećao je da će brzo doći i zamolio me da mu pođem malo bliže u susret. Na putu kući misli su mi se donekle razbistrile. Osjetio sam kako me leđa bole od pada, a lijevi obraz mi je bio otečen. Kad sam izašao iz auta kod kuće, jedva sam mogao stati na desnu nogu, ali nisam morao hodati daleko. Nekoliko minuta kasnije već sam bio u svom stanu. Kod kuće me obuzela tuga. Tjeskoba me preplavila. Pokušavao sam shvatiti što se zapravo dogodilo te neobične večeri i zašto se to moralo dogoditi baš tada, dane prije mog rođendana. Noć je bila duga, jedna od najdužih noći. Na kraju je nebo počelo svitati. Nemir mi nije dao mira, pa sam napisao kratku poruku Aelu. Aksel, jesi li poslao nekoga da pretuče svog oca? Odgovor je stigao brzo. Odgovor kakav nisam dobio u 5 godina, kroz sve one trenutke kada sam pisao i pitao se kako mu je. Upravo sam došao s policije. Optužen sam za napadi i nemoj mi više pisati, napisao je. Tek tada sam shvatio da je Aksel bio taj koji me udario one čudne večeri. Legao sam ispružen na kauč kako bih ublažio bol u leđima. Kasnije poslije podne glad me natjerala do hladnjaka, ali tamo gotovo da nije bilo hrane. Ubrzo nakon toga nazvao me jedan prijatelj. Rekao sam mu da se teško mogu uopće uputiti do trgovine jer sam bio ozlijeđen. Ta onda mi je Kel ponudio da ide kupit namirnice i brzo je došao. Razgovarali smo malo, a ja sam mu objasnio što mi se dogodilo. Tjedan dana me boljelo cijelo tijelo i ležao sam kod kuće. Samo nekoliko dana nakon što se to dogodilo, nazvala me policajka i rekla da želi da dođem na ispitivanje i ispričam što se dogodilo. Rekla je da se sastanemo u policijskoj postaji. Razmišljao sam što je najpametnije učiniti prije nego što razgovaram s policijom i shvatio da bih prvo trebao nazvati oca Aelovog bratića. Kad smo razgovarali, zamolio sam Bengta da pokuša stupiti u kontakt s Aelom. Rekao sam da sam dobio termin kod policije i da prije tog susreta želim znati Aelov stav o svemu što se dogodilo. Bengt je obećao da će pokušati doći u kontakt sa njim. Navečer je uspio dobiti Aela preko telefona i rekao da je Aksel nedavno položio vozački ispit za kamion i da radi. To što sam još čuo bilo je da je Aksel ozbiljno ozlijedio ruku od udarca koji sam ja dobio u lice. Slomio je ruku. Bengt je rekao da se Aksel, unatoč svemu što mu se dogodilo i to što je prošao,
još uvijek boriti da se oporavi od traume koju je doživio u svojoj vezi. Razgovor je bio tužan. Iako sam se trudio zadržati suze, jedva sam mogao govoriti. Na kraju sam rekao: Bengt, jedino što od Aela tražim jest isprika i da se pozabavi svojim pijenjem. Kasnije te večeri Bengt me ponovno nazvao. Uspio je stupiti u kontakt s Aelom i objasnio da su njih dvojca razgovarali. Bengt mi je prenio Aelovu ispriku i rekao da Aksel ne želi poslati nikakvu poruku osobno jer ga je sram zbog onoga što je učinio. Rekao je i da će Aksel u buduće pozabaviti se sa svojim problemom s alkoholom. Meni je to bilo dovoljno prije nego što sam trebao ići na ispitivanje. A onda sam objasnio Bengtu da sada neću sudjelovati u istrazi kada odem na ispitivanje. Misao iza moje odluke bila je da ne uništim Aelov život. Pomislio sam: ako policiji ispričam što mi se dogodilo, Aksel riskira da izgubi vozačku dozvolu za kamion, završi u zatvoru i izgubi posao. Rekao sam Bengtu da ne želim biti ni onaj koji će pripremiti njegovo treće samoubojstvo. Sljedećeg dana otišao sam na ispitivanje u policiju. Još sam uvijek teško hodao zbog ozljeda koje sam zadobio. Došao je i odvjetnik kojeg sam dobio od države. Na početku ispitivanja malo smo razgovarali, a ubrzo je policajka rekla: uključit ću kameru kako bismo mogli snimiti ono što će si ispričati. Doista, kamera je bila postavljena ispred mene i ona je rekla: onda možemo razgovarati o večeri kada se sve to dogodilo, Rengal. A ja sam rekao: ne želim sudjelovati u istrazi. Moja tuga me je potpuno svladala. Suze su mi tekle niz lice. Policajka mi je dala papir da obrišem suze. Kad sam se nakon nekog vremena smirio, počeo sam pričati o razdoblju kada smo Aksel i ja živjeli zajedno. Započeo sam s pričom o onoj noći kada sam, kao beskućnik, zamolio Bengta da ode po Aela ispred majčine kuće. Nastavio sam pričati o svim svojim naporima da omogućim Aelu bolji život u budućnosti. Moja priča kao da nije imala kraja. Najteže je bilo ponovno se prisjetiti svega toga. Na kraju je moja priča završila i odvjetnik i ja smo mogli napustiti policijsku postaju. Nekoliko dana poslije bio je moj rođendan. Nadao sam se da će mi se Aksel javiti i čestitati moj 70. rođendan, ali nikakva čestitka nije stigla. Prošao je mjesec dana i odjednom me nazvala ista policajka. Nazvala je i pitao sam što želi. Ovaj put mi je objasnila da sam osumnjičen za kazneno djelo. Nije htjela reći ništa više i pitala me da li želim odvjetnika u tom slučaju. Pristao sam na istu odvjetnicu koju sam imao kada se sve to s Aelom dogodilo. Trebali smo se sastati za nekoliko dana u policijskoj postaji. Prošla su 2 dana, ali prije nego što sam otišao na policiju, nazvao sam svoju odvjetnicu i pitao o čemu se radi. Odvjetnica mi je objasnila da sam osumnjičen za pranje novca, tog novca koji je Irene tvrdila da je bio njezin novac za stanarinu, koji je muškarac tvrdio bila naplata za PlayStation. Odvjetnica je izvadila moj kazneni dosje, ali je on bio čist. Pripremao sam se za ispitivanje, ali na dan kada sam trebao ići, žena me ponovno nazvala i rekla da moramo odgoditi jer joj je dijete bolesno.
S približavanjem još jednog ljeta svjetlo se polako vraćala, a sunce se sve češće pojavljivalo na nebu, kao da pokušava potisnuti tamu koja se nadvila nad mojim životom. Čekao sam neko novo vrijeme, nove vijesti, sljedeće ispitivanje optužen zbog kaznenog dijela. Tjedni su prolazili, a nitko me nije zvao. Tišina je stvarala nemir u meni koji je iz dana u dan rastao. Jednog poslijepodneva sjedio sam vani u svom vrtu. Sjedio sam sam, a misli su mi lutale glavom kao da mi više nisu poslušne. Sve što sam doživio, sve što sam učinio i sve što sam izgubio, vrtjelo se u meni bez prestanka i nije mi davalo mira. Tada je jedan od mojih susjeda došao kući. Kao i uvijek, zaustavio se kraj ograde da porazgovaramo. Bio je to isti susjed koji mi je ranije rekao da je njegova sestra nekoć bila u vezi s Erikom. Ispričao sam mu što me snašlo, o optužbama, o čekanju, o nemiru koji me nije napuštao. Odjednom je rekao da su Erik i Irene prekinuli prije nekog vremena. To sam već naslućivao. Sve češće sam viđao Irene kako prolazi ispred moje kuće, ponekad s pogledom prikovanim za tlo, ponekad u žurbi kao da želi izbjeći sve i svakoga. Ponekad sam je vidio u trgovini, ali nikada nismo razgovarali. Nestala bi jednako brzo kao što bi se pojavila. Nakon nekog vremena razgovora, susjed me pogledao i rekao: Željko, znaš li s kim je Irene sada? Nisam odgovorio, samo sam slušao. Znaš tko je Gonzalez? I upitao je. Znam, rekao sam. S njim se sada viđa. Ime Gonzalez pogodilo me kao hladan vjetar. Vrlo dobro znao sam tko je Gonzalez. Jedna od zloglasnih figura u našem gradu, čovjek čiji je krivikni dosije išao ispred njega. Prije mnogo godina Gonzalez i jedan njegovih prijatelja bili su optuženi da su sudjelovali u ubojstvu ovdje u gradu. Nitko od njih nije bio osuđen, ali te noći je bio ugašen život jednog mladog čovjeka. Dječak koji je bio ubijen bio je iste dobi kao moj sin, ali Aksel i on se nisu družili. U dječakovom stanu se održavala zabava. Dvojica nepoznati muškaraca nasilno su se ugurali unutra jer su htjeli sudjelovati, ali nisu bili dobrodošli. Negdje u tom kratkom, brutalnom trenutku jedan čovjek je izgubio život. Gonzalez, s kojim se sada Irene viđa, dobio je odštetu i bio je pušten na slobodu. Kada je izašao iz pritvora, ponekad bih ga sreo. Pozdravili bismo se kratko, ali nismo imali ništa zajedničko. Gonzalez je živio u sjeni ovisnosti, droge, zarobljen u jednom ili drugom svijetu. Sada se nisam mogao oteti misli, kako će sve to izgledati Irenin život nakon ovoga.